Kad u svijetu streljaštva najavite trofej mladosti, onda se sva elita ovog sporta uputi prema Zagrebu. Jer tradicija od 38 godina ovog trofeja, mamac je za najbolje streljaše zračne puške i pištolja, što postoje u regiji da dođu i pokažu što znaju. Trofej mladosti nije oduvijek izgledao ovako dobro i primamljivo, no na našu sreću imamo čovjeka koji se o njemu brinuo od prvog dana. Pa ja sam slučajno organizator bio prvoga, pa bih rekao možda čak i svih ovih, sad sam nešto da li sam kojeg propustio. Razlike su velike, dakle prvi koji smo organizirali bio je lokalnog karaktera, rekao bi zagrebački klubovi. Nekad nije bilo podjele na međunarodni i nacionalni program, odnosno na program koji se gađa samo unutar Hrvatske, odnosno danas je to međunarodni, ovo što vidite tu, i samo kao takav je trofej. Trofej je rastao, dakle, od tih prvih zagrebačkih okvira, pa pomalo je rastao, išlo se na Jugoslaviju, tada dok je bila Jugoslavija, i iza toga, recimo, možemo reći zadnjih 15 ili 20 trofeja, to je u ovom obliku kakav je sad, gdje dolazi svjetska elita u Zagreb. Pa, ne znam, ja volim uvijek doći na trofej mladosti, to je nekako jedno od prvih natjecanja na kojima sam nastupila, tako da mi je uvijek drago biti to. Ali vam mogu reći kad je Snježana Pečić prvi put nastupila na našem trofeju. 1996. godine je otpucila 376 krugova i bila je dijela 415. pjesta. A danas je vrhunska. Da, Snježana je sam vrh svjetskog streljaštva i za nju je ovaj trofej čisto da vidi u kakvoj se trenutno formi nalazi. Jer ona je već svoj nastup na olimpijskim igrama u Riju osigurala, a drugi će morati kroz kvalifikacije i ovaj trofej tražiti prolazak prema najboljima. Spremam se 6 puta tjedno je trening, 3 puta tjedno teretana, 7. dan ili odmor ili natjecanje. Ono, nije to samo evo doći, stati, otpucati i ima tu rada. Krpzno i suze, što kažu. Rekord. Ove godine imamo rekord natjecatelja, 261. Inače, 220, to je bilo najveći broj. Znači, ovaj. I to s time ove godine su pištoljaši povukli. Do sad ih je bilo do 60 na natjecanju, ove godine ih imamo 99-100. Eto to je. Kad ste rekli dugu tradiciju, ja mogu onako sa ponosom možda reći da je streljaštvo u biti najstariji sport u Hrvatskoj. 1784. godine je prvo registrirano društvo u Osijeku bilo, a 2 godine kasnije u Zagrebu. Tako da je to ono što mi streljci stvarno volimo istaknuti. A imali smo cijele plejade poznatih strelaca? Pa ima nas. Imamo ekipu znači, u ženskoj i muškoj konkurenciji Puška Pištolj. Imamo Tanju Perec koja je to tu do mene odmah kod muškaraca, Petar Gorša i Bojan Đurković. Skupina se stvarno. Iako ih svrstavaju među male sportove, naše streljaštvo je jedno od najtrofejnijih sportova sa preko 180 medalja na svjetskim prvenstvima. Sve u svemu, veseli što dolaze mladi i da će se ova lijepa tradicija nastaviti i dalje.